Epidemija korona virusom izazvala je kolaps u mnogim državama. Posljedice ovog virusa osjećaju se tako i kod nas, no građani ističu. Stvarati pretjeranu paniku ne treba, ali na oprezu treba biti. Je li vas strah koronavirusa? Nije, mene nije strah ničega. Ja uvijek nastojim biti zdrav. Hranim se ispravno, hranim se domaćom hranom. A nekad popijem i rakiju, a to je jedini lijek koji za to služi. Pa bilo je zla i prije, pa evo, i gripa je isto jedno veliko zlo. A ovo je sad nešto novo, zašto medicina nema odgovor. Naće, medicina je danas napredovala, čuda rade. Nema potrebe. Nije. Previše paničarić. Za sad još nije, a sada će biti, to ćemo vidjeti. Ja se toga ne bojim. Ja znam da je to prolazno, da će to prvo treba imati više vjere u Boga i pouzdanje u Boga i to će sve biti dobro. I stari smo makar proživjeli svašta. Ali za mlade se brinem. Nimalo. Jedna je smrt. Najviše se pak boje oni koji imaju rodbinu koja živi na području gdje se bolest pojavila, poput Istre ili Primorsko-goranske županije. Bojim se. Evo u Puli mi je kćerka i sin sa obiteljima. I kćer je juče išla je raditi i vratila se sa glavoboljom, pa se brinem da nema temperaturu i tako da. Ali opasna je u svakom slučaju bolest. Iako su mjere prevencije širenja koronavirusom od jučer podignute na razinu više, Brođani i dalje uživaju u kavama i druženjima. Na Korzu se danas ne može primijetiti da je stanje u državi izvan uobičajenog, jer zbog novih mjera Nacionalnog stožera civilne zaštite, brojni kulturni, sportski i drugi događaji se otkazuju. A sve ove mjere koje vlada provodi, građani pozdravljaju. Znate da su vlasti dobro ovo kontrolirali? Pa jesu. A možda i previše. Može i previše. Ajmo povjerenja u te ljude, ajmo povjerenja u sustav koji sad pokazao da može funkcionirati ako je nešto zaista, kako kažu danas, ugroza. Dobro je. Dobro, treba nas malo dotjerati u nekakav red. Bez obzira i ja i svako drugi. Imamo prekrasno ministarstvo zdravstva koje djeluje onako zbilja kako treba. Stvorena panika mnoge je natjerala u šopinge, parkirališta trgovačkih centara su puna i u Slavonskom Brodu, a neki su počeli i prikupljati zalihe. Zalihe sam kupila, s tim da imam brašna, soli, začina, ulja i to je to. Svega drugog imam. Ima luka, krompira, graha, to slanine. To je mjesečna potrošnja što je, ali paro i papira i sapuna treba kupiti više. Nije zaliha, ne. Čisto ono, ovako. Bila bi tu košara malo veće da se zavi. Je li gužva u trgovačkim centrima? Da. Vidim ovdje je, ovo je prvi centar. Danas brašna. I brašna nema. Povećana kupnja primjetna i na gradskoj tržnici. Najviše se tako kupuje povrće i namirnice koje mogu trajati duže vremena. Pa više se kupuje. Ja sad osobno nemam tako svježeg mesa i to, ali čujem znači gdje se kupci žale da je već u 8-9 rasprodano sve svježe meso, tako da se stvaraju da sigurno zalihe. Ja sam se iznenadila, ja sam mislila da danas na tržnicu neće niko doći, ali uglavnom da i na tržnici vidim i krompir, luk, znači sve te stvari koje mogu stajati ako ih kupuju. Danas je možda više krompir i luk je ovaj. Malo prodajnija roba. Znači ima ljudi koji kupuju sada? Pa vjerojatno se boje nečeg. Dosta više kupuju. Dosta više. Ne na kile, nego na 5 kila i tako. Znači stvaraju zalihe? Zalihe, da, i krompira dosta jako kupuju i tako. Jagode sad su malo novitet, pa ne toliko, ali ovo ostalo ide dosta dobro. Higijenske mjere, pranje ruku i dezinfekcija te izbjegavanje većih okupljanja glavne su preporuke za suzbijanje širenja koronavirusom. A Brođani su ove mjere ozbiljno shvatili. Higijenske mjere pridržavaju se? Apsolutno, apsolutno. Ja 100 puta danas ruke operem i otkle god dolazim. Morate, kad dođete kući sa kupcima, kad radite s robom, morate imati rukavice i sve. Bez suvišnih dodira i... I sad sam pravo tu na ulazu u trgovinu i sad kad je ovo spremio, opet ću oprati. Pridržavamo se higijenske mjera, redovito peremo ruke, nastavimo se ne kretati. Dobro, sad je i zabranjeno da se kreće po velikim skupovima, tako da proći će to. A tome se nadamo svi mi, da situacija ne bi eskalirala, posebno upozorenje ide za osobe u samoizolaciji, jer u slučaju nepoštivanja ovih mjera prijeti kazna zatvora do 3 godine.